Čuvamo jednu od najugroženijih ptica trenutno u Evropi. Danas smo dobili vijest od kolega iz Hrvatske i Bosne da je, pošto su oni pratili ovu pticu dok je prelijetala njihovu zemlju, da je trenutno kod nas i pratili smo na aplikaciji gdje može da se vidi njeno tačno kretanje, gdje će se ona zaustaviti i onda smo večeras se podijelili u nekoliko smjena kako bismo osigurali da ona bezbjedno provede vrijeme u Crnoj Gori. S obzirom na naše iskustvo da zaštićene vrste često stradaju u krivolov. Zašto je to tako? Zašto baš te zaštićene vrste stradaju krivolovu i zašto su one žrtve? Pa u suštini stradaju sve vrste, ali posljednjih godina svjedoci smo da veliki broj zaštićenih vrsta strada, naravno pored lovnih i pored toga što se mnoge vrste love u većem broju nego što je predviđeno. Da li je ovo prirodna ruta ove ptice? Pa u suštini ova jedinka je puštena iz da kažem vještačke kolonije iz Austrije. I pošto je ova vrsta gotovo prije 2 vijeka nestala sa našeg kontinenta, Austrija, Njemačka i Španija pokrenule su projekte reintrodukcije, tako da je ova jedinka iz Austrije trebala ići rutom prema Italiji na zimovanje, gdje oni uče ove ptice kako da uz pomoć paraglajdera, kako da one pronađu rutu iz mjesta gdje se gnijezde u Austriji do zimovališta u Italiji. I nakon toga odrasle ptice, mlade ptice lete sa odraslima i sa ljudima naravno koji voze te paraglajdere do Italije. I tako se one uče kako i gdje da borave i da provode zimu. Međutim, dešava se da mnoge jedinke skrenu sa te rute i provedu neko vrijeme dalje naravno od mjesta gdje bi inače trebala da zimuju. Ova jedinka je odrasla, tako da je ljudima koji rade na ovom projektu potpuno neočekivano da ona skrene sa putanje, ali evo, nadamo se da će se vratiti na svoje zimovalište.